Dana 18. prosinca sudjelovali smo na ceremoniji potpisivanja ugovora u Tirani u Albaniji za pobjedničke projektne prijedloge koji su odabrani na otvorenom pozivu za srednje škole s područja 6 zemalja Zapadnog Balkana. Zahvaljujući Regionalnom uredu za suradnju mladih RAJKO, naš projekt pod nazivom 3 for ECO okupit će učenike i djelatnike naše gimnazije, ekonomsko-trgovinske škole iz Kikinde, te učenike i djelatnike srednje škole Nacije Tuđoni iz Kumanova. Temelj ovog projekta jeste promocija ekologije, razvoj svijesti među učenicima i lokalnim zajednicama o potrebi očuvanja i zaštite prirode, ali i stvaranja veza i partnerstva među školama i učenicima u regiji. Ovo će također biti odlična prilika da naše vlade, da se kroz putovanja regijom upoznaju s kulturno-povijesnim bogatstvom tri lokalne zajednice naroda koji tu živi. Pored financijskog dijela koji mi izdvajamo značajno za mlade koji se nalaze na Zapadu Balkanu, mi ovo sad radimo zbog ovoga što je Alen rekao, to je da se vratimo kući, bez ikakve rezerve na zadržavajući i cijenijeći bogatstvo koje nude i prostor mimo Zapadnog Balkana, mi stvarno želimo vama da kažemo da je okej da ostanete u svojim domovinama, da je okej da se družite, da razgovarate i da u stvari istražujete prostor koji se nalazi oko vas. Mi zaista dajemo mogućnosti projektima i projektnim prijedlozima poput ovoga kakav je 3 for ECO i u stvari želimo da vidimo rezultate koji uključuju vas u procese rada. Naš glavni cilj jeste da povežemo mlade Zapadnog Balkana, da razgovarate otvoreno o stvarima koje su možda malo nekad nisu baš komforne ili nisu baš uvijek najprijatnije, jer vas to u stvari čini boljim ljudima i saradnicima za sve što dolazi sutra. Roditelji su nas učili da je čovjek mjerilo svih vrijednosti i da je budućnost društva, države, grada i porodice njena omladina. Danas mi kažemo da je naša budućnost sretna omladina s ljudskim, moralnim i ekološkim vrijednostima, zato što je ekologija globalni, odnosno planetarni problem. Evo nas danas ovdje na početku jednog projekta, na početku implementacije jednog prekrasnog projekta koji ujedinjava sve interese koje ima ljudski rod, očuvanje životne okoline. No nema nikakve podjele, nema nikakve granice. Zrak se širi i zagađenje, zagađeni zrak se također širi bez ikakvog opterećenja. Mi smo krivi, generacije koje su ispred vas. Mi smo pozajmili ovu planetu, zemlju od generacija koje dolaze i kao što reče vaša eksklencija, nismo uspjeli sačuvati onako kako smo trebali. Nemojte ponavljati naše greške. Ovo je odličan primjer i ovo je jako dobar projekat u kojem ćete zajedno da shvatite da je budućnost ovog čovječanstva u očuvanju njegove okoline osnovnih resursa za život, očuvanje prirode i to je jedino što garantuje dalji produžetak života na ovoj našoj planeti.